Idemo za njimom. Ali ti ćeš nas voditi. Ja? Da, ti. U redu. Ići ću tamo što još. Sa zlom mjesticom ili bez nje. Sa vikima ili bez njih. A od vas prijatelji će samo jedno. Što to? Daj mi odgovorite od toga. Hrvatsko narodno kazalište je početkom ove sezone, prije godinu dana, pokrenulo program Riječkog kazališta Mladih Kamov sa idejom da se objedine svi postojeći programi u okviru kazališta, znači sve predstave, koncerte koje inače dajemo, i da se zapravo pod jednim brendom imena Kamov plasiraju na tržište zapravo djeci i mladima, onima kojima su namijenjeni. Pokazala se potreba da se osnuje jedna kazališna radionica koja neće biti profesionalna edukacija u smislu da mi nekoga nagovaramo da danas sutra bude profesionalni umjetnik, nego jednostavno da djeca imaju prilike opušteno razvijati svoje talente iz svih izvedbenih umjetnosti, dakle i plesa, i pjevanja, i glume, pod vodstvom mentora koji rade u kazalištu i zapravo da vidimo koji su njihovi talenti, afiniteti itd. Predstava je doživjela adaptaciju koja zapravo je prilagođena na način da se iz tih likova izvuče maksimum od onoga što oni imaju u sebi, da se oni osjećaju ugodno, da se iskoriste svi njihovi talenti koje osobno imaju i da zapravo omogućimo da dođe do jedne velike predstave. Ja moram reći da je ovo predstava koja u svom trajanju od sat vremena, dakle sa tih velikih 13 scena koji imaju puno promjena ulazaka, izlazaka, preslaka, pjevanja, plesa, dakle to nije nimalo lako. Prema tome, zaista je za čestitati svima onima koji sudjeluju i nama koji smo radili u tome što smo imali hrabrosti i povjerenja u te mlade ljude da zapravo damo jedan takav veliki projekt i da budemo uvjereni da će on, evo, 6.6. biti spreman i ovako lijepo razdragati našu publiku. Priputnuk mislim citalicama. A u sebi pomisli, nigdje nije kao dom. Nigdje nije kao dom. Nigdje nije kao dom. Nigdje nije kao dom! Ovo je jedna najbolji predstav koji sam glumila do sada. Jer velika mi je želja bila da budem Dorothy jer mi je to jedan od omiljenih filmova. Jako sam bila uzbuđena, bojala sam se na početku predstave, ali onda je sva to treba izašla, zapravo najbolje upustiti se i biti svoje na sceni. U ovoj predstavi sad sam bio sporedni likovi, ali u sutrašnjoj predstavi ću biti strašilo. Meni je bilo super, zato je em sam upoznao što je gluma, em ovaj moj dom, znači nigdje drugdje ne mogu ići, poznao sam puno kolega, em smo upoznali i puno glumaca koji su nam nešto i objasnili, bilo je baš emotivno i super. Pa imam mobitel umjesto metle, ali uglavnom je sve isto. Upoznala sam jako, jako puno novih prijatelja, baš prijatelja, imam jako dobre kolege i mislim da ću ovdje ostati jako dugo i ovo me baš... Baš mi je drago što sam ovdje dospjela. Pa ta diploma za mene znači kao da sam prošla akademiju zapravo. Znači kao da sam osvojio sve stvari koje sam trebao osvojiti. Koji ti je plan za dalje? Naravno ako bude i sljedeće godine ovaj Dom mladih Kamov, naravno da ću ići dalje jer je zabavno i... Mnogo ovisi o osobi koja s njima radi. Naime, osoba koja s njima radi, to nisam samo bio ja, bili su tu i moji suradnici, svako iz svog područja, ja sam dirigent, glazbenik, dakle to je primarno moje područje, ali nekako u toj sinergiji nas, svi koji zajedno radimo, isfiltrira se ta jedna konačna ideja pod nečijim vodstvom, ajmo reći neko ko to organizacijski tako vodi. Raditi s djecom je izuzetno zahtjevno, u smislu da oni energetski su uvijek spremni, znači njima je uvijek potrebno davati. Oni traže, pitaju, vrlo su direktni, vrlo su kritični, nema kod njih da se izvučeš na neku foru, nego jednostavno moraš doista biti uvijek spreman, uvijek znati što hoćeš i tako dalje, ali onog momenta kada oni vide da se trudiš i da zna svoj posao, tada zapravo oni postaju, oni zapravo daju ono pravo poštovanje uzajamno i ukoliko vide da se i njih poštuje na način da se cijeni njihovo vrijeme i trudi da netko zaista to stručno vodi, onda je ta sinergija odlična. Naša atmosfera na Kamovu je gotovo obiteljska u smislu da su se oni sprijateljili međusobno, da su to prijateljstva koja se izvan Kamova održavaju, da oni jedni druge potiču na dolaske i to je zapravo ono najljepše. A ideja moja je bila da ne radimo samo na njihovom radu na sceni, nego da ih odgajamo kao istinske kazališne ljubitelje. Tako da smo evo posjetili 7 puta i predstave Hrvatskog narodnog kazališta, 7 različitih predstava, bili smo
smo u Zagrebu. Financijski smo uspjeli odraditi da zapravo sve te dodatne aktivnosti ne naplaćuju se ni na koji način, dakle sve to uključeno u program rada KAM-ova i na taj način zapravo je dostupno možda i one djeci sa manjim imovinskim nekakvim financijskim sposobnostima. Tako da nema nekakvih razlika među njima, oni su jedna velika obitelj, vole se, druže se, a to se i vidi zapravo po broju dolazaka, odnosno po gotovo nepostojanju izostanaka i njih 26 redovno radi od početka do kraja, vrlo koncentrirano i onda je naravno da je rezultat ovakav.